Od prve do zadnje pjesme u jedan glas pjevali su se najveći hitovi Opće opasnosti u Cerniku. Legendarni županjski rock sastav dvosatnim nastupom oduševio je publiku na koncertu povodom Dana općine. Emotivan koncert i za vjernu publiku, ali i članove Opće opasnosti, budući za novogradiški kraj vežu uspomene uz početak karijere prije 30 ljeća. Pogotovo ovaj kraj, Novogradiška, Cernik i dio gdje smo mi praktično prvi puta došli na radio, prvi radio koji smo mi gostovali 92. godine, mi radi Nova Gradiška. Tako da nam je ovaj kraj uvijek jako, jako drag. Ali evo, vidjeli ste večeras, bez obzira na ovo vrijeme i nevrijeme koje nas mi u nekom trenutku zasmetalo, malo ljudi su bili tu. Predivna noć, super je bilo druženje. Veselim se nekom novom sigurno, ali hvala puno. Popularnost ovog benda raste iz godine u godinu, otkrivaju ga nove generacije, pa je tako i publika u Cerniku bila šarolika. Volim reći da samo znači da ćemo nastaviti dalje, jer imamo kome. Dobar dio publike naših godina, a veći dio publike, ljudi nisu ni rođeni bili kad smo mi počeli sa tim nekim svojim putovanjem. Tako da nas jako, jako veseli vidjeti te mlade ljude u publici, a pogotovo ove najmanje koje dovezu i donesu pa ih nosaju cijelu noć na ramenima, a ta mala djeca pjevaju naše pjesme. Dragi Bože, hvala ti. Nastup Opće opasnosti dio je 4-dnevnog obilježavanja 29. dana općine Cernik, koja se pobrinula da program bude za sve generacije. Uz rock koncert održane su i gastro manifestacije, smotra folklora te sportska natjecanja. No, mi smo sretni i zadovoljni što je koncert uspio bez obzira na vrijeme. Prognoza je bila loša, zato smo napravili šator, ali je bilo uspješno. Sretni smo i zadovoljni što su došli i drugi ljudi, nadam se iz županije, i podržali ovu našu inicijativu. A Cernik ne treba samo raditi projekte, treba malo i uživat. A ovogodišnji program Dana općine, po riječima okupljenih, pun je pogodak. Sve mi je super, mislim, ono, organizacija je top i baš ono, jedino da ova kiša sve ne uništi, ali inače sve super. Super je, super je, baš smo, izvezla sam sestru i eto, jedva čekamo da krenu. Super, super je, ovo, znam, ovo su znajmili šatora i metli, ali nadam se da će doći više ljudi. Pa sviđa nam se jako, mi smo inače iz Cernika i volimo takva događanja, uvijek prisustvujemo. Odlično, odlično, nemamo ništa, znači za reći, super je, atmosfera dobra, to je to. Nedjelju i ponedjeljak obilježit će dva sportska događanja. Fly disc, znači to je jedan sport koji je u svijetu priznat i u olimpijskim igrama, ali nepoznat. Znači to je naš frisbee iz mladih dana. Znači imamo pet reprezentacija iz pet država i to je prvenstvo koje se održava samo u Cerniku. Znači mi smo na karti svijeta i četvrti dan je turnir 16 ekipa. A nogometnih, HNK Mlado Cernik to organizira, tako da je, evo, malo naporno 4 dana imati dan općine u ovako malom mjestu. Moguće je to, ističe načelnik, jer oko sebe ima vrijedan tim ljudi. Ali ja sam sretan i ponosan što imam takve ljude koji mi pomažu. Ja kao načelnik samo mogu zahvaliti svima koji nas podržavaju i koji odrađuju ovaj posao. Vito Žakić je mala karika u svemu ovome što mi radimo. A u općini Cernik nastavljaju raditi i na novim projektima te organizaciji brojnih događanja za sve generacije, posebice za iduću godinu kada obilježavaju 30 godina od osnutka.